Glagoli u srpskom jeziku završavaju se na ti, sti ili ći. Glagoli na ti. Pevati, pisati, čitati, šetati. Glagoli na sti. Jesti, plesti, tresti, sesti. Glagoli na ći. Ići, doći, poći, vući. Do sada smo već koristile neke oblike prezenta. Sedim, šetam, zovem se, imam, nemam. Sada ćemo se malo pozabaviti građenjem prezenta. Prezent se gradi od prezentske osnove i nastavaka. Prezentska osnova dobija se odbijanjem nastavka mo od prvog lica množine prezenta. Uzmimo za primjer glagol trčati. Prvo lice množine prezenta glasi mi trčimo. Odbijamo nastavak mo i dobijamo osnovu trči. Na tu osnovu dodajemo nastavke. Za prvo lice jednine m. Ja trčim. Za drugo lice jednine š, ti trčiš. Treće lice jednine nema nastavka. On, ona, ono trči. Za prvo lice množine dodajemo nastavak mo. Mi trčimo. Drugom licu množine dodajemo nastavak te. Vi trčite. Trećem licu množine dodajemo nastavak e. Oni trče. Trećem licu množine možemo dodati nastavak ju, u ili e. Kasnije ćemo objasniti kako da znamo koji nastavak dodajemo trećem licu množine. Ovako se gradi i prezent glagola zvati se u potvrdnom obliku. Ja se zovem, ti se zoveš, on, ona, ono se zove, mi se zovemo, vi se zovete, oni, one, ona se zove. Zašto jednostavno ne bismo gradili prezent odbijanjem nastavka ti? Uzmimo za primjer glagol voleti. Ako odbijemo nastavak ti, dobijamo osnovu vole. Ja volem. Mi ne kažemo ja volem, mada ćete to čuti u nekim dijalektima, već ja volim. Kada imamo glagole koji se završavaju na ći, onda je situacija još komplikovanija. Zamislite glagol ići, kome odbijemo nastavak ći. Dobijemo samo jedno i. I tu nastaje potpuna zbrka. Kako glasi prezent glagola ići? Prvo lice množine prezenta mi idemo. Odbijemo nastavak mo, dobili smo osnovu ide. Ja idem, ti ideš, on, ona, ono ide, mi idemo, vi idete, oni, one, ona idu. U srpskom jeziku postoje tri grupe glagola i na osnovu toga određujemo nastavke u prezentu. U prvu grupu glagola spadaju glagoli čija se prezentska osnova završava na i. Takvi glagoli u trećem licu množine dobijaju nastavak e. Glagol učiti. Mi učimo. Osnova je uči. Oni uče. Glagol nositi. Ja nosim. Ti nosiš. On, ona, ono nosi. Mi nosimo. Vi nosite. Oni, one, ona nose. Drugu grupu glagola čine glagoli čija se prezentska osnova završava na a. U trećem licu množine dobijaju nastavak ju. Pričati. Mi pričamo. Osnova je priča. Oni pričaju. Igrati. Osnova je igra. Ja igram. Ti igraš. On, ona, ono igra. Mi igramo. Vi igrate. Oni, one, ona igraju. I treću grupu glagola čine glagoli čija se prezenska osnova završava na je ili e. Nastavak u trećem licu množine je u. Glagol čuti. Mi čujemo. Osnova je čuje. U trećem licu množine dobijaju nastavak u. Oni čuju. Jesti. Mi jedemo. Osnova je jede. Ja jedem. Ti jedeš. On, ona, ono jede. Mi jedemo. Vi jedete. Oni jedu.